a od sutra počinje i upis ovih obveznica. Dakle, prije svega još jednom ponoviti sve one osnovne elemente ovoga izdanja, a onda naravno odgovoriti i na vaša pitanja ukoliko postoji bilo što što je ostalo nerazjašnjeno, osmisleno ili, ne znam, sporno možda. Evo, dakle, ciljani nominalni iznos izdanja je 1 milijardu eura, minimalni iznos upisa po ulagatelju, dakle po svakom građaninu, je 500 eura. Smatrali smo da je to iznos koji je primjeren, s obzirom na to da građani drže dakle, različitu razinu štednje u bankama, da bi na ovaj način omogućili praktički građanima sa nižim, odnosno manjim iznosima štednje, da također sudjeluju u ovom izdanju. Poruka, odnosno benefit za građane je vrlo jasan, s obzirom na štednju koja je trenutno u bankama, pa i ona oročena po relativno niskim kamatnim stopama u odnosu na stopu koja će biti prisutna, dakle, u ovom izdanju državne obveznice. Ona će biti otprilike 10 puta veća u odnosu na ono što građani trenutno dobivaju u bankama. Dakle, taj izravan benefit, odnosno korist za građane, je u tom smislu jasan. Isto tako koriste naravno i poticanje razvoja tržišta kapitala, ali i financijsko opismenjavanje građana, dakle postoji čitav niz čimbenika koji idu u prilog ovome izdanju. Ono što je objavljeno jučer u javnom pozivu u odnosu na dokument ponude koji je objavljen u petak je taj dokument ponude koji je objavljen na stranicama i Ministarstva financija i Zagrebačke burze, sadržavao osnovne elemente opće prirode. U dakle, dokumentu javnog poziva je istaknuta i minimalna kamatna stopa koju smo također najavili, dakle ta je stopa 3,25% kuponska kamata. To znači otprilike da prilikom izdanja ćemo pratiti naravno tržišne uvjete i stopa koja će biti konačno, dakle, ponuđena i građanima i institucionalnim investitorima, može biti naravno i veća od ove stope, ali ukoliko slučajno da tržišna stopa bude manja, a ne očekujemo da će biti, onda minimalno ono što će dobiti građani, dakle oni koji budu upisivali obveznicu, će biti 3,25. Isto tako je važno, dakle, istaknuti da će se ovaj upis obavljati u dva kruga. Prvi krug je namijenjen fizičkim osobama, dakle fizičkim investitorima, ulagačima, a drugi onim institucionalnim investitorima. Početak razdoblja upisa u prvom krugu, dakle za građane, za fizičke osobe koje će upisivati ove obveznice, kreće sutra, dakle 22. veljače, i završetak razdoblja upisa je 1. ožujka. Dakle, ima dovoljno dana da svi oni građani koji budu planirali upisati ovu obveznicu, nju i upišu i uplate, naravno. Za institucionalne investitore razdoblje upisa u drugom krugu će biti otvoreno 3. ožujka. Dakle, institucionalni investitori će 3. ožujka u jednom danu, njima je to dovoljno vremena s obzirom da su dobro pripremljeni i dobro informirani, upišu sve ono što budu oni planirali, naravno, upisati, odnosno sve ono što ostane neupisano od strane građana. Zašto je ovaj upis traje nekoliko dana za građane? Pa zbog toga što je potrebno, naravno, prije svega da se građani informiraju, a onda i da odu do tih poslovnica, obave se one administrativne predradnje, dakle, da imaju dovoljno vremena i obave sve što treba na vrijeme. Datum sami izdanja, dakle, s obzirom da taj postupak traje nekoliko dana, će se dakle, uzimati obzir kao 8. ožujka, zbog čega je on važan, zbog toga što obveznica će imati rok dospijeća od 2 godine, a to znači da će, dakle, ona dospjeti 8. ožujka 2025. godine. Bilo je pitanja kome je sve namijenjen ovaj upis, dakle, tko od građana smije sudjelovati, odnosno može sudjelovati prema našim pravilima. Dakle, mogu sudjelovati prije svega punoljetne fizičke osobe koji su hrvatski državljani, mogu sudjelovati, dakle, i punoljetne fizičke osobe koje su strani državljani, ali su rezidenti u Republici Hrvatskoj, i ti će građani imati na raspolaganju preko 500 poslovnica u kojima će moći obavljati upis. Popis tih poslovnica je naveden u javnom pozivu, dakle, uz javni poziv kao dodatak, i, dakle, građani mogu odabrati bilo koju od tih poslovnica. U sam popis poslovnica bit će objavljeno, odnosno već je na web stranicama to objavljeno, i radno vrijeme tih poslovnica, tako da mogu se na vrijeme informirati i odlučiti u kojoj poslovnici žele upisati obveznice. Dakle, svi se ti dokumenti objavljuju na web stranicama Ministarstva financija i Zagrebačke burze. U kojim bankama građani mogu upisati obveznice? Dakle, mi smo za ovo izdanje predvidjeli nekoliko vodećih agenata izdanja.
to su Erste i Steiermärkische banka, OTP banka, Privredna banka Zagreb, Raiffeisen bank Austrija i Zagrebačka banka. I suaranžer je Hrvatska poštanska banka, dakle u poslovnicama ovih banaka građani mogu upisivati obveznice. Na koji način to tehnički funkcionira? Vrlo jednostavno, građani će doći u poslovnice tih banaka, dati svoju osobnu iskaznicu, ukoliko su klijenti te banke, onda vrlo jednostavno reći će samo koliki upis žele upisati i dobit će dakle dokument u kojem će biti navedeni i podaci za uplatu i na temelju toga će moći obaviti uplatu i upisati obveznice. Ukoliko nisu klijenti banke, onda će morati dakle dati određene informacije, dakle osobe koje su službenici banke koje će zaprimati te informacije treba će popuniti jedan upitnik. A kako to sve skupa izgleda, također građani mogu vidjeti na web stranicama i Ministarstva financija i Zagrebačke burze.